Karlovac je bio domaćin tjedna pozitivne energije za osobe treće životne dobi. Organizirao ga je Centar za civilne inicijative Hrvatska, a namijenjen je bio svim Karlovčanima starijim od 60 godina. Na jednom natječaju Centar za civilne inicijative dobio je 9800 kuna za projekt Trenutak sa mnom, u sklopu kojeg je u Karlovcu prvi puta organiziran ovaj tjedan. Sve je počelo predavanjem o nutricionističkim aspektima zdravog života, podijeljen je besplatan obrok, a igrao se i bingo. Projekt je zapravo dobio sredstva na natječaju od RVE tvrtke, umirovljenici i RVE u akciji. Naš projekt zove se Trenutak sa mnom, informiran sam, uključen sam i evo ga ovaj tjedan, cijeli tjedan smo prozvali zapravo tjednom pozitive. Danas smo počeli sa jednim zanimljivim predavanjem o nutricionističkim aspektima zdravog života, gdje nam se dosta veliki broj Karlovčana pojavio. Pričali smo o tome šta je dobro jesti u toj dobi, treće šta nije dobro, kako neke bolesti možemo prevenirati i sad smo svi došli ovdje na ručak za sve. Znači, besplatan ručak koji je bio zdravi ručak su nam pripremili ovdje u Chandra restoranu. Pa ajmo reći da je ovo prvi puta da RV radi za umirovljenike, ja vjerujem da ostale akcije postoje diljem Hrvatske. Ove godine smo mi odlučili dati 100.000 kuna donirati bilo koje udruzi koja ima i bavi se brigom o umirovljenicima. Dakle, u ovom trenutku smo mi, mislim, objavili, odnosno donirali više od 100.000 kuna od Vukovara do Dubrovnika, dakle razno raznim udrugama. Javilo se blizu 100 različitih udruga i izuzetno nam je zadovoljstvo da možemo pomoći ovakvim stvarima i da u budućnosti toga bude što više. Evo, izuzetno mi je drago da smo mi prva tvrtka iz gospodarskog sektora koja pomaže na ovaj način. Evo, pa još po nečem smo prvi, ne samo po liberalizaciji u Hrvatskoj. Predavanja za osobe treće životne dobi nastavila su se sve do subote. Teme su bile povijest zvijezde, zdravlje i prehrana, nordijsko hodanje, zaštita od prijevara i provala, a učile su se i tehnike samoobrane te kako se nositi s djecom i unucima. Prvo predavanje u sklopu obilježavanja tjedna pozitivne energije posvećeno je prehrani. Uz druženje i predavanje o povijesti Karlovačke zvijezde predstavljena je besplatna brošura recepata i jelovnika Briga za zdravlje u 7 dana. Za sve ljude iznad 60 godina ili sve ljude treće životne dobi smo napravili priručnik u kojem je cijeli niz savjeta šta oni svakodnevno bi mogli raditi kako bi sa nekako većim poletom proživljavali tu svoju treću dobu ili kako mi zovemo zlatnu dobu. Ovdje su savjeti o tome da li treba ili ne treba više vitamina, minerala, kojih vitamina, minerala u skladu sa promjenama koje donose godine naše životne. Pa recimo znamo da naše kosti su slabije pa nam prijeti osteoporoza, pa koju prehranu u tom smislu. U brošuri je na zanimljiv način složen jelovnik upravo za starije osobe koji je prilagođen njihovoj dobi. Osim što smo cijeli niz savjeta zapravo stavili kao nekakve male crtice u tom priručniku, mi smo ovdje donijeli jedan jelovnik od ponedjeljka do nedjelje, znači cijeli tjedan jelovnik, doručak, međuobrok, ručak, međuobrok i večera, koji bi cjenovno trebao biti prihvatljiv svim umirovljenicima i koji je nutricionistički odgovara 1600 kalorija dnevno, koji bi također osobi u trećoj životnoj dobi trebao odgovarati. Uz predavanje o prehrani predstavljeno je nordijsko hodanje, a svi sudionici prošetali su Karlovačkim ulicama kako bi se upoznali s ovim sve popularnim sportom. Nordijsko hodanje je jedno od najučinkovitijih, a najlakše izvodivih tjelesnih aktivnosti, pogotovo u starijoj dobi, a jako je korisno. 48% učinkovitije od običnog hodanja. Kod nordijskog hodanja se gubi veliki dio energije, znači kalorije se potroše i na taj način se i smanjuje kilogrami, što je u starijoj dobi često i naročito je pogodno za sprječavanje dijabetesa i čak kod onih koji već imaju šećernu bolest za usporavanje komplikacija kod dijabetesa. Kod hodanja se sa štapovima, to su posebno dizajnirani štapovi koji pomažu kod hodanja na taj način da se odterećuje dio tijela, znači zglobovi kukova, koljena i slabinska kralježnica,
tako da se lakše hoda i uz manji napor se postižu veći rezultati. Povećava se otkucaj srca, na taj način znači se pogoduje srčano-žilnom sustavu, smanjuju se srčane bolesti, smanjuje se debljina, smanjuje se bolovi u leđima, u ramenom obruču, ukočeno se smanjuje, popravlja se držanje, popravlja se raspoloženje, evo ima jako puno koristi. Ja sve pozivam kogod se još nije odlučio. Na početku kad smo počeli hodati, onda su na malo s podsmijehom i porugivanjem, međutim danas se više ljudi nas pita, priključuju se, vidimo ih puno da individualno hodaju. Moraju se ljudi koji žele hodati naučiti kod osobe koja zna stručno pokazati, koja je za to obučena ili inače nema koristi, čak bi moglo biti i štetno. Osim te fizičke i zdravstvene koristi, mi imamo i korist od toga da se družimo. Puno ljudi, nas je već 50-ak, upoznali smo se, ima krasnih ljudi među nama, šećemo se, upoznavamo nove okoline, idemo i van Karlovca. Ima ljudi koji su Karlovčani pa kada obilazimo te naše staze kažu joj pa Karlovčan sam, nisam tu nikad bio, evo i tu ima pozitivnih. Mi uglavnom onda budemo dobre volje, kažu da se upotrebljava kod mišića, kod hodanja 90% mišića, ali mi upotrebljavamo sve jer pričamo, smijemo se i lijepo se družimo. Sudionici predavanja dobili su besplatne primjerke brošure Briga za zdravlje u 7 dana, a svi koji žele jelovnike mogu ih dobiti u Centru za civilne inicijative u Haulikovoj ulici 22. Još jedno zanimljivo predavanje bilo je posvećeno zaštiti od prijevara i provala i učenju o samoobrani. Oba predavanja naišla su na veliki interes jer su najčešća meta lopova i prevaranata upravo starije osobe. Posebno rizična mjesta za krađe su mjesta gdje ima mnogo ljudi, primjerice autobusna stajališta, trgovački centri, ispred bankomata ili banaka. Najčešći načini krađa su otimanje torbica, otimanje nakita s vrata žrtve i krađa novčanika. Mi smo tu tiskali, evo pokazat ću kameri, znači jedan letak na temu sigurnost osoba treće životne dobi sa naglaskom na krađe, teške krađe, prijevare, razbojništvo i te stvari. Čuli ste za nekakve drske krađe koje se događale na našem području, pa smo probali savjetovati, znači osobito one starije gospođe da tijekom ljetnih mjeseci ne stavljaju zlatne lančiće oko vrata i te stvari, jer su na taj način mamac lopovima. Sljedeća bitna stvar je ta kod nekakvih prijevara. Učestale su recimo nekakve prijevare sa masažerima i sa tim stvarima. Nemojte nepoznatim ljudima otvarati vrata. Česti su i slučajevi lažnog predstavljanja. Prevaranti se predstavljaju kao djelatnici HEP-a, inkasatori, poštari pa i policajci. No upamtite, niti HEP, niti banke, niti bilo koja druga institucija svoje usluge ne naplaćuje na kućnom pragu. Ni u kojem slučaju nemojte davati novce. To vam je slična situacija kad recimo vam dođe pa vam se lažno predstavi. Znate da živimo u nekom globalnom dobu gdje je tehnika jako izražena, vi možete skenirati nekakve iskaznice pa pokazati, lažno se predstaviti. U bilo kojem slučaju gdje sumnjate da se to dogodilo, znači da ćete biti žrtva prevare ili kaznenog djela, vi možete nazvati bilo koji broj ili policiju, imamo tu osobu koja nam se vjerojatno lažno predstavila i ne otvarati vrata naravno. Osim potencijalnih opasnosti i ciljanoj skupini predstavljene su i vještine i tehnike samoobrane. Od ponašanja kad vam neko prilazi nenasilno, da vas prividno želi šarmirati, do kada ide grubo. Osnov svega je izmaknuti se u stranu. Tehnički bi rekli da je to nenasilna metoda samoobrane. A kada nenasilne metode ne pomažu, za obranu možete koristiti i predmete koji vam se nađu pri ruci. Sve što držite kod sebe može poslužiti za obranu. Gledajte, dobili ste ovdje nekakav prospektni materijal, idemo iz trgovine, imamo rolicu novina. Ne bi vjerovali, na ključne točke, jako, jako nezgodno. Bilo što, u vilicu,
u prsnu kost, iza ključne kosti. Strahota, a obični papir. Posljednje predavanje u sklopu tjedna pozitivne energije bilo je odnosima s djecom i unucima. Predavanje je dobro prihvaćeno od djedova i baka koji su podijelili svoje iskustva s djecom i unucima. Velika je razlika između odnosa s djecom od odnosa s unucima. Većina djedova i baka će se s time složiti. Bake i djedovi poznati su po tome da unucima više puštaju, te se više povezuju s unucima nego što su to radili sa vlastitom djecom. Danas imamo sad ujutro kako se nositi sa djecom i unucima, predviđeno znači opet za umirovljenike, za djedove i bake. Govorit ćemo o nekim psihološkim aspektima starenja i kako se to odražava na obiteljske odnose. Od generacije do generacije ti se obiteljski odnosi mijenjaju, no važno je sačuvati povjerenje i dati prostora jedni drugima, slažu se sudionici predavanja. Pričat ćemo zapravo o psihološkim potrebama, pa će svaka sudionica dobiti i ovaj mali kao podsjetnik koje su to potrebe koje mi svi imamo. A vrlo je jednostavno, samo su nekako psiholozi se složili oko toga da su 4 osnovne psihološke potrebe, a to je osjećaj da nekome pripadamo, osjećaj da smo vrijedni i važni s onim što radimo, osjećaj da se igramo i zabavljamo u životu i osjećaj da imamo slobodu donositi sami odluke. Evo, to su nekakve 4 stvari i sad percepcija oko toga kako bi ja trebala moje potrebe zadovoljavati u odnosu na moje roditelje i moju djecu i njihova percepcija tu zapravo najviše dolazi do nesuglasica, nesporazuma, sukoba, evo pod navodnicima obitelji. Jedan pozitivne energije koji je u Karlovcu bio posvećen osobama treće životne dobi završio je najveselije što je mogao, plesnjakom. Nakon raznih predavanja i radionica sve je završilo tulumom nazvanim Lude 60. Za glazbeni dio bio je zadužen karlovački bend Juicy Chunks, koji su okupljene plesače barem na nekoliko sati vratili u mladost. U dvorištu muze svi zainteresirani mogli su isprobati pucati s lukom i strijelom, a osnovama streličarstva učili su ih dubovački streličari, dok je za one željne igara organizirani bingo. Pa ja moram priznati da me oduševio onaj dan kad je bilo nordijsko hodanje, jer inače sam član naše grupe u Dugoj Resi nordijskog hodanja i to smo s oduševljenjem prihvatili, došlo nas je 12 iz Duge Rese, a ovo me podsjeća na moje mlade dane, kad sam bila mlada, kad nisam bila ovako vitka, pa sam mogla se zabavljati uz ovakvu glazbu i volila bi, evo baš sam razmišljala da ću sa gospođom razgovarati, da tako nešto organizira i Dugoj Resi. Izvrsno. Ovo je zaista tjedan pozitivne energije i ja sam se tako osjećala i moje kolegice. Tako da je ovo krasno. Podsjeća vas na mlade dane? Pa podsjeća me i na mlade dane, ali na suvremenu dobu. Mislim da je to jako potrebno, pogotovo osobama treće dobi, bilo s početka ili kasnije malo, i u svakom slučaju edukativno vrlo. Prostor u muzi u Haulikovoj ulici bio je premali da bi primio sve koji su željeli zaplesati u ritmovima 60-ih, tako da organizatori već sada najavljuju veći prostor za idući plesnjak koji planiraju organizirati. Mi ćemo cijelu godinu imati različite programe. Taj projekt koji financira Ministarstvo demografije, djece, obitelji i socijalne politike će biti, mi ćemo se preseliti zapravo sa našim prostorom na Strugu 1 u bivšu Kožaru gdje je jako veliki dnevni boravak. Tako da ćemo tamo imati i okrugle stolove i tribine, najviše na temu pravne zaštite starijih osoba, a biti će i kreativnih radionica gdje će ljudi moći nešto izrađivati, suvenire ili za svoju obitelj. I ja se nadam da ćemo mi redovito imati zabavu. Da li će to biti plesnjak, da li će to biti bingo, to će ovisiti o tome što se sami zapravo građani budu odlučili. Prema onome što smo mogli vidjeti na plesnjaku, ali i na svim radionicama i predavanjima tijekom tjedna pozitivne energije, čini se da će sudionici uvijek prije izabrati ples nego društvene igre.